dalje svojim imenom, dakle vrijedan 21 milijardu kuna, ostvario na primjeren način sve ključne ciljeve koje smo prošlog tjedna na ovoj sjednici najavili našim kolegama, a to je prije svega nastaviti sa subvencijama i ograničenjama cijena energenata, naftne derivate praktički već skoro godinu dana, limitiramo, to smo učinili danas i ovaj put, dakle nešto niža cijena i supera i dizela, limitirana cijena plavog dizela, uveli smo i smanjenje cijena za spremnike i boce za plin, za one koji koriste tu vrstu energenta. Naravno da je najbitniji dio paketa onaj koji se odnosi na cijenu električne energije, praktički i našim kućanstvima cijena električne energije ostaje onako kako je sada i tijekom jeseni i tijekom zime, dakle do 31. ožujka. Također od dječjih vrtića, od škola, fakulteta, bolnica, domova za starije, nevladinih udruga, vjerskih organizacija, baš svih onih koji imali zaista ogromnih teškoća da se ovakva odluka vlade nije donijela, jer bi se sa primjenom tržišnih cijena plaćale izrazito visoki računi za električnu energiju. Mi smo mislili i na poduzetnike, i to na one mikropoduzetnike, male poduzetnike, srednje poduzetnike, velike poduzetnike. Vidjeli ste i reakcije svih ključnih aktera, što ne samo da govori o kvaliteti mjera, nego govori o procesu i konzultiranju kako smo do njih došli. Ja ću još jednom podsjetiti hrvatsku javnost. Mi smo se uoči donošenja mjera konzultirali ne samo ovim stranačkim tijelima na konzultacijama sa parlamentarnom većinom, nego smo razgovarali i sa udrugom poslodavaca i gospodarskom komorom i obrtničkom komorom, poljoprivredničkom komorom, sa sve tri ključne sindikalne središnjice, sa maticom umirovljenika, sa sindikatom umirovljenika, sa predstavnicima trgovačkih lanaca, sa predstavnicima poljoprivrednih i prehrambenih proizvođača, obavili široke konzultacije, prošli to dva puta na ožujku kabinetu vlade,